slušam našu muziku već dugo godina. Ovaj, među omiljenim bendovima i izvođačima su mi upravo Grim, Krug, Ferper, Bože Bulatović i Psihofenomen i gospoda Glembajevi. Među omiljenim pjesmama mi se nalaze upravo ova koju ću pjevati, to je Spavanka, onda isto od Grima Mjeseče, od Perpera Sanjajme i još mnogo njih zapravo koje ne mogu sad izdvojiti. Aktivno se bavim muzikom već nekoliko godina, nastupam po pubovima, lokalima i tako dalje, uglavnom akustične svirke, radio sam i sa nekoliko bendova do sada, tako da planiram da i poslije emisije ovaj nastavim sa tom praksom, pa sada ćemo vidjeti da li će to biti opet u nekim manjim formacijama ili sa bendovima, nije bitno. Također planiram da se posvetim autorskom radu. Što se tiče pravljenja karijere u Crnoj Gori, ja mislim da je moguće, ali da je to vrlo, vrlo teško, zato što svi nekako streme ka većem tržištu regiona i vrlo vjerovatno da se malo ko posveti u potpunosti našim ljudima i njihovim potrebama kako bi na kraju pokušali ovdje zapravo da uspiju.